Ja u osnovi baš mrzim drame smještene u 19. stoljeće, odnosno najviše njegov kraj, viktorijansku Englesku, jer je prljava i odvratna. Ali stvari se promjene kada se tu ubaci malo steampunka i domišljate tehnologije, SF-a, supermoći, možda malo vanzemaljaca. Onda to već postaje vrlo privlačno. I to je The Nevers, nova serija Jossa Whedona. On ju je napisao, režirao ponešto, producirao i ono što je od svega vrlo zanimljivo, nema ga apsolutno niti u jednom making of specijalu, niti dokumentarcu i intervjuima o seriji. Naravno, Whedon nije baš popularna osoba trenutno i zbog toga je napustio produkciju nakon 6. epizode s objašnjenjem da je jednostavno iscrpljen od svega u životu i rada tijekom pandemije. Ostatak produkcije ga je jednostavno nakon toga ignorirao kao da nije niti bio prisutan. Ja osobno volim njegove ideje za serije, odnosno volim što i on voli i svaka serija koju je do sada osmislio je bila prilično izvrsna i zabavna i biti će vrlo zanimljivo vidjeti da li će se osjetiti promjena u drugoj polovici sezone ove serije. The Nevers imaju lijepe žene, snažne žene, odnosno junakinje kao inače u Whedonovim uracima, imaju misteriju, čudne sprave i još gomilu tema koje ne želim niti spomenuti zbog spoilera. A serija se u zadnjoj epizodi ove polusezone zaokrene za 180 stupnjeva i ode u apsolutno neočekivanom smjeru, a onda se zaokrene opet za 180 stupnjeva i vrati na stari put uz nova saznanja koja izvrsno nadopunjavaju sve ono prije toga. Dakle, za sada je izašla samo prva polovica sezone, odnosno prvih 6 epizoda, a ostatak stiže kasnije tijekom godine. A ova prva polovica ima skoro lijepo zaokruženu priču, naravno ne kompletnu, ali fino nam se odgovori na većinu misterija i otvara vrata za dalje. Serija se događa na kraju stoljeća nakon jednog iznenadnog događaja prilikom kojega je gomila ljudi, i to većinom žena, dobila supermoći. Njih predvodi Amalia True koja vodi sirotište u kojemu okuplja i štiti takve osobe i sprema se za nešto. S druge strane, vlasti nisu naravno oduševljene tim dirnutim osobama kako ih nazivaju i boje se što bi se moglo dogoditi društvu, cijeloj Engleskoj i naravno svijetu. A uz to imamo jednu negativku, poludjelu serijsku ubojicu koja također ima moći, a ima i neke veze sa našom Amalijom, a koja je opet sama po sebi misterija sve do zadnje epizode ove polusezone. Ima tu još kakvih podzapleta oko detektiva, javne kuće, bogataša, siromaha, ludi znanstvenika i nekakvih čudnih svjetlećih predmeta. I meni se serija izuzetno svidjela, pogotovo nakon što dobijemo odgovore na neka pitanja i otkrića koja su stigla kasnije, ali i bez toga likovi su fora, svijet se postepeno razrađuje, sve skupa ima jednu finu misteriju i jednostavno je zabavno. Sad, moći nisu nešto spektakularno domišljate, ali jednostavno fora vidjeti nekoga tko brblja na hrpi različitih jezika ili divovsku djevojku koja hoda među normalnima. U seriji se osjeća pomalo Whedonov domišljati dijalog, poznat još od Buffy, i možda serija malo ponekad zagazi u pretjerivanje i bedaste trenutke, ali baš to joj daje dodatni šarm. Od glumaca i glumica mi zapravo skoro pa i nema nikog poznatog, ali svi su simpatični i dobro su odglumili svoje likove u tom periodu, a jedino je glavna glumica Laura Donnelly možda malo neobična od početka, ali za to postoji i razlog unutar priče. Jedini glumci koje znam od prije su Pip Torrens koji ovdje glumi političara i u osnovi negativca, a on je naravno bio genijalni Herr Starr u Preacheru. I Nick Frost je tu koji je odglumio Beggar Kinga i iako ja njega volim kao glumca, čak bih rekao da je on bio najslabiji i najmanje zanimljiv lik serije. Ono što drži seriju na okupu je zapravo kemija među našim heroinama, najviše među dvije najistaknutije, spomenute Amalije, odnosno Laura Donnelly, i njezine desne ruke izumiteljice Penance koju je odglumila Anne Skilly. Njihovi dijalozi su vrlo zabavni i puni humora. Možda ima malo previše drame povremeno i predugih scena, ali misterija i likovi dovoljno mogu zadržati pažnju, bar do 6. epizode sigurno, koja onda mijenja gotovo sve i učini seriju još boljom i drugačijom. The Neversi su mi se jako svidjeli, ja jedva čekam nastavak i zanima me da li će uspjeti održati tempo i stvoriti dovoljno zanimljive misterije za dalje. Ako ste vi gledali Neverse, odnosno Nemoguće kako je naš prijevod, pišite mi u komentare, ostavite naravno like na videu, gledajte me opet neki drugi put, možete se i pretplatiti na kanal. Pozdrav!